Prijatelji, u narednim minutama i u sljedećih 32 minute nećemo govoriti o politici, govorit ćemo o kulturi, a i o sportu. A u narednim minutama predstavljamo Udruženje Bašlija, Udruženje za očuvanje tradicije i razvoj kulturno-umjetničkog stvaralaštva. Sa mnom je Lamija Džafirović-Zulfić, umjetnički rukovodilac folklorne sekcije. Dobar dan. Dobar dan. Veliki pozdrav prije svega vama i vašim gledalacima. Izuzetno nam je čast biti dio ove emisije. Prije nego što krenemo sa nekim projektima, da kažemo nešto više o Udruženju Bašlija. Od kada postoji i kako nas gledatelji koji nas trenutno gledaju mogu se više upoznati sa vašim radom? Udruženje za očuvanje tradicije i razvoj kulturno-umjetničkog stvaralaštva Bašlija postoji od 2015. godine na čelu sa našim predsjednikom gospodinom Džemalom Hurićem. Udruženje ima jedan specifičan naziv, sama riječ Bašlija, koja predstavlja neizostavan dio svih tradicionalnih kostima i u zavisnosti od mjesta nosi različite nazive spuča, ziherca, špenadla i sl. I ima jednu istu funkciju, a to je spajanje određenih dijelova nošnje. I na osnovu toga smo dobili ideju da udruženje ima tako simboličan naziv, što je i sam slogan našeg udruženja, neka nas zauvijek spaja utiku s Bašlija. Preduzeće radi već dugi niz godina i broji preko 250 članova raspoređenih u tri različite sekcije. Sekcija za djecu, srednja škola, omladinski ansambl i sekcija rekreativaca koju uglavnom čine prosvjetni radnici. Djelujemo na području osnovnih škola, a nas možete pronaći na našim Instagram i Facebook stranicama Utikus Bašlija, gdje možete pronaći sve dodatne informacije i kontakt brojeve i zvanični e-mail, a probe također možete da posjetite u mjesnoj zajednici Stup. Kada bismo sada htjeli da predložimo nekom da se učlani, ko se može učlaniti? To su, rekli ste, osnovne škole, srednja škola. Ako nas roditelji gledaju, rekli ste, mjesna zajednica Stup, Instagram. Imamo rekreativnu sekciju gdje se mogu priuključiti roditelji od djece ukoliko žele i bilo ko. E sada, Bašlija spaja, jeste li uspjeli napraviti neko veće druženje među članovima? Je li bilo takvih situacija? Naravno. Vjerujem da je bilo dosta prilika. Naša najljepša druženja su u stvari putovanja, gdje svi skupa možemo da posjetimo neku zemlju, gdje možemo da ostvarimo saradnju sa ljudima iz inostranstva. Naprimjer, kada smo išli u Beč, povodom obilježavanja Dana državnosti, išlo nas je čak 80, što je bila idealna situacija da se djeca druže, da provedu jako lijepo vrijeme skupa. Također, ove godine imali smo jako dosta turneja, a jedna nam je i pred vratima. Nedavno se vratili dio naših članova iz Makedonije, nakon toga idu za Tursku, a između tih turneja su uvijek neki projekti, neki nastupi u Bosni i Hercegovini i jako mnogo aktivnosti ima u kojima se mogu družiti. Očuvanje tradicije, očuvanje, evo, iz vaših leđa vidimo kako zapravo to izgleda. Zašto je to toliko bitno i kakav odjek, mogu reći, ima među mlađom generacijom? Jesu li svjesni tog prošlog vremena i koliko je značajno makar trenutak toga uhvatiti u sadašnjici? Pa kao što možete da vidite, zaista imamo mnogo članova od kojih je većina djeca, što nama jako govori da oni imaju veliku ljubav prema tome, da su još uvijek zainteresovani da to uče, da s ponosom nose nošnju svih naroda. To također možete vidjeti na slikama ispred posljednjeg našeg nastupa. Lijepo je. Druženje svakako, da. A mislim, možda se najbolje uči kroz druženje. Ne učimo samo ni korake, ni igru. Tu je mnogo toga što uče kroz život. Sam taj javni nastup pred mnogom publikom. Od malih nogu steču samopouzdanje koje možda ne mogu naučiti negdje drugo. Snalaze se sami. Nisu uvijek tu roditelji da im pomognu oko spremanja. To im puno znači, naročito za naše najmlađe članove. Također, iskoristila bih priliku i da se zahvalim svim roditeljima koji nas nesebično podržavaju i uvijek su nam potpora, jer bez njih ne bi ni mogli biti realizovani. Uvijek dovode djecu, uvijek su dostupni za sve i to i djeci mnogo znači, tako da
ta saradnja sa roditeljima i odnos sa djecom doprinose samo cijelokupnom udruženju i našem druženju s djecom. Da, čini mi se, folklor nikad, mogu reći, nije ispao iz mode, ako se smijem tako izraziti. Postoje mnogobrojna čak i udruženja na teritoriji cijele Bosne i Hercegovine. Kakva je saradnja sa tim udruženjima i općenito saradnja sa udruženjima ne unutar Bosne i Hercegovine? Rekli ste, putujete i van zemlje. Kako vas prime i evo, ima li tu pozitivnih primjera? Naravno. Apsolutno nema ništa negativno što bi mogli reći za takve saradnje. Nikada se nismo vratili, a da je nešto bilo loše. Uvijek ponesemo samo pozitivna iskustva i veselimo se svakom novom putovanju. Mislim, o tome govori i mnogobrojne fotografije, vide i sve koje naprave. I ta povezanost djece sa domaćinima koji nas tamo dočekaju i njihovo druženje nakon je zaista nešto neprocjenjivo. Ta prijateljstva koja se sklapaju, gdje dolazimo do situacija da nas pozivaju u svoje domove, mislim, to se samo na folklor može. Je li komplikovano biti član folklorskog društva? Kakve su obaveze? Pa obaveza ima, naravno. Probe su jako česte, treba se pripremiti za sve to. Možda ono djeluje jednostavno kada oni izađu na scenu, ali iza toga stoji zaista mnogo truda i rada. I drago nam je što djeca i naravno naše rekreativne sekcije, što su zainteresovani, što nije problem izdvojiti vrijeme, što žele to, što prije svega imaju veliku ljubav koja je neophodna da bi se neko bavio folklorom. To je pokretač svega. Da. Tu govorimo jeli, o kulturno-historijskom nasljeđu. Imamo li nekih elemenata koji još uvijek nisu u potpunosti nama poznati? Odnosno, kada govorimo kompletno o toj historiji, jeli, tih nekih i plesova, i nošnje, i svega toga, ima li nešto što je još uvijek nepoznato, a da imamo tragove toga? Pa uvijek se uči, uvijek imamo novih saznanja. Zbog toga imamo naš projekat pod nazivom Ritam srca. To je seminar folklora gdje nam dolaze razni predavači koji nas uvijek uče o novim dijelovima tradicije koje možda mi nismo znali, možda nije znao neko drugi. Zaista taj seminar je podsjećen i od strane regiona, ne samo iz Bosne i Hercegovine. Tako da uvijek se ima nešto novo za naučiti, neki novi detalj na nošnji, neki način veza, ukrašavanja. Tako da tradicija je jako široka, koliko god se prenosi i uvijek ima nešto novo što možda nismo znali. E upravo to nekako da kontekstualiziramo koliko je možda teško bilo proslijediti neko znanje. Od planine do planine se u potpunosti može razlikovati i pjesma i različita nošnja, ali srećom u Bosni i Hercegovini imamo mnoštvo toga. Mnoštvo, tako je. Zbog toga imamo sve ove projekte kroz koje njegujemo svu tradiciju kako u Bosni i Hercegovini, tako i u regionu. Dakle, ja bih spomenula ovom prilikom i naš projekat po kojem smo možda i najprepoznatljiviji kao udruženje, a to je festival za djecu i omladinu pod nazivom Čuvari tradicije, koji upravo govori o tom bogatstvu, gdje se uvijek trudimo da nam gosti predstave igre iz različitih dijelova i Bosne i Hercegovine i regiona i šire, naravno. Tako da bih iskoristila i priliku da vas pozovem na festival koji se održava ove godine od 27. jula do 5. augusta na području općine Iliđa. I bila bi nam čast da nas gledaoci posjete. Također imamo i festival za, odnosno smotru veterana, jedinu koja se održava u Sarajevu, što je jako lijepo za vidjeti i veliki je odziv i gostiju naročito iz Srbije, gdje zaista toliko lijepo i šareno bude vidjeti te različite igre. A na takve festivale uvijek vodimo i mlađu ekipu da bi oni malo doživjeli taj osjećaj, ako me razumijete. Razumijem u potpunosti. Sve o tome o čemu govorite, prepoznato možda unutar Bosne i Hercegovine. Sljedeće pitanje, je li prepoznato vani? Mislim da jeste. Učestvovali ste Dan evropskog nasljeđa. Projekat tako nosi takvo ime. E, to je sada već neka institucija Evropske unije. Nije baš vezano hoće li se to prepoznati u institucijama Bosne i Hercegovine. Evo, Evropska unija to prepoznaje. Tako je, prepoznaje i naravno, sve što se radi, svaki trud se i vidi. Dakle, imali smo priliku da učestvujemo na šetnici kulture ispred Federalnog ministarstva kulture i sporta pod okvirom tog projekta i zaista je bila čast biti dio toga, gdje smo
čak sa samo jednim dijelom ekipe predstavili to, obzirom da su već teku pripreme za sljedeću putovanje, kao što sam rekla. I ovu priliku bi također iskoristila da se zahvalim Federalnom ministarstvu kulture i sporta što su nam ukazali priliku da i mi budemo dio tog projekta. Hvala puno. Puno sreće u daljem radu. Nadam se da se uskoro družimo sa novim projektima. Tako je. Hvala vam. Poštovani gledatelji, u proteklim minutama obećali smo nije bilo politike, bilo je kulture, bilo je folklora. Sa nama je bila Lamija Džaferović-Zulfić, umjetnički rukovodilac folklorne sekcije. Idemo na kratak promo, vrlo brzo se vraćamo.